Veliki pozdrav, dragi moji. Dobrodošli na kanal Just Kate Bake. Dobrodošli u naš novi video. Ne zamjerite mi, zimska dekoracija je još na kuhinji. Ovdje nema ni naznaka proljeća. Vratilo nas je potpuno u onaj zimski ugođaj. Vani je bura, ledeno je. A ove godine ćemo, izgleda, za Uskrs sve i za proljeće, sve ćemo reciklirati. Tako da budite svakako s nama. Čim malo zatopli, idemo u prirodu, uzimamo neke materijale i onda ćemo malo do tavana u shopping i malo ćemo dekorirati sa onim što već imamo. Za današnji recept, nije dekoracija, danas je ipak recept, radimo jednu, kaže Julija, sasvim obična pita od jabuka. Ja vjerujem da je ovo recept koji dosta nas ima u nekoj varijanti. Kod mene je se obično pravila lijena pita sa onim biskvitnim nekim korama, zato me privukla ova Julina, jer me podsjeća malo na onu moju čupavu pitu od oraha. A kako je ona fenomenalna, vjerujem da će i ova biti. Julija je inače blogerica, vodi jedan jako, jako fini blog Torte Pinjur Pjat, pa evo, ovaj put radim njen recept. Znači, radi se o piti od jabuka za koje su nam potrebni sljedeći sastojci. Ovdje imam za kore 450 do 500 grama brašna jer je moja tepsija veća od Juline koliko sam vidjela na slikama. Znači, prilagodila sam ipak malo mjere sebi. Oko 500 grama brašna, prstohvat soli, 2 vanilin šećera, ne morate ako nemate, prašak za pecivo, 170 grama običnog šećera, 200 grama masti koje možete zamijeniti maslacem ili margarinom, 4 žlice kiselog vrhnja, punomasnog, 2 žumanjka, ovdje imam još naribanu koricu naranče ili limuna, isto možete ako ne želite, i mala, ja ne znam ima li puno uopće, čajna žličica rakije, vjerojatno da malo neutralizira masnoću, tako da i to možete izbaciti ako ne volite. Naravno, za nadjev će nam trebati, ja ovdje imam 5 jabuka, kombinacija slatkih i kiselkastih, malo cimeta, 2 bjelanjka, opet 2 vanilin šećera koja ja volim, imam, vi ne morate, 2 žlice meda, umjesto meda naravno može obični šećer, i imam krupno sjeckane orahe. Idem najprije na izradu prhkog tijesta. Mokri na sastojak. Miksala sam koliko sam mogla mikserom sastojke. Sada ću samo ostatak brašna i ovaj prašak za pecivo dodati i miješati do kraja žlicom i rukama dok ne dobijem fino prhko tijesto. Dobila sam kompaktno tijesto koje se fino ne lijepi za podlogu. Sada ću ga samo podijeliti u 2 jednaka dijela. I jedan ću dio ostaviti u frižider. I njega ću, Josip izrazio želju da ga ne razvijam, nego da ga onako natrgam da bude čupavo. Čupava neka vremena. Ovdje imam jednu ovu silikonsku kao za pečenje. Ona mi je taman veličine tepsije, pa će mi biti dobar orijentir kolika mi kora treba biti. Ovo se ne lijepi, ovo se može i ovako oklagijom razvaljati, ali ako želite možete preko pek papira, možete ovoga pomoću celofana, ali evo ja ću ovako. Idem samo sada ovo premjestiti, znači stavit ću ovako na opačke. U tepsiju. Tepsija nije namašćena, jer ovo je stvarno masna kora. I samo ću je odlijepiti. Život, borba s kora. Da, žene i kore. Evo ga. Ostaje mi sada ovoga samo da, znaš o čemu razmišljam? Da sam za ovu koru možda trebala 2/3 tijesta, a za gore samo načupat pola. Idem ja to uraditi. Želim da mi dolje ima tijesta, a da gore samo namrvim malo. Idem ja to uraditi. I to. Idemo ponoviti postupak. Ko nema u glavi? Ima u rukama i u oklagi. Čekaj.
Ovo sam uradila iz razloga što želim da mi dolje ovaj komad tijesta bude malo opet jači, jer da nadjev, ako ispusti malkicu ipak soka, te jabuke i sve, da ga imaš da se, da se upije i da se fino namoči. A gore mi je, kažem, trgat ću taj komadić tijesta i svakako mi nije u interesu da taj dio bude predebeo, nego da onako kolačić diše. Evo ga, sad mi ovo se sve čini malo ipak spremnije za taj nadjev. Ništa, idemo guliti, znači, 5 jabuka i napravit ću nadjev nadjeva. Najprije ću naribati jabuke i dodat ću ostale sastojke. Znate da sam ja uvijek za to da se igrate sa svim mogućim kombinacijama i vjerujem da se ovdje može izvući iz zamrzivača bilo kakvo šumsko voće, ne znam, kruške, bilo kakav nadjev kakav je vama po guštu. I još šta je fora, sad smo se sjetili, ako nemate oraha, umjesto oraha u ovu smjesu možete dodati, ako ste radili na medovik od nedavno, možete dodati one preostale mrvice od medovika, isto su cimet i med i bile bi super. Ništa, idemo. Jabuke, najprije dodam cimet. Med. Koliko je kašika ima, majko mila. 10. Svi će neustapeli. Med. I 7. do 8 kašika, ovako krupno, mljevenih oraha. Kažem, ako nemate, možete dodati neke mrvice, improvizirati. Koliko sam stala? 4. Češ da vratim video. 7. Eto. 7, ja, provjereno vada. Fino izmiješati. I onda ću zasebno ovamo izraditi 2 vanilin šećera sa 2 pjelanjca u snijeg i onda taj snijeg lagano umiješam u ovaj filo jabuka nadjev. A gospođo, sa ostalim ovim orasima? A ne, to sam ja samo donijela ovaj, nasjeckala samo ide orahe. Aha. Aha. Dobro, mlada. Pjelanjci i 2 vanilin šećera. Lagano ću sjediniti bjelanjke sa nadjevom. Nadjev je sočan, jabuke su baš pustile dosta soka. I fino ću ga samo rasporediti na ovu koru. I gore ću samo natrgati onaj ostatak tijesta. Kad se male ruke slože, sve se može, sve se može. A to znači da smo jači, kad se skupimo u zbor. Mala iskra požar skriva, lako je tebe kate kad imaš pomoćnice. Pomoćnika, tolke ruke. Znaš kako kažu za ručice. Evo, idemo mi sad ovo naše remek dijelo ispeći, pa vam se vratimo da vidimo kako, šta smo dobili. Odavno mi kolač nije bolje ispao. To baš je dobro. Da kažem nakoliko sam ja pekla, a nakoliko vi nemojte peći. Ja sam greškom pekla na 220 stupnjeva, 40 minuta. A preporuka je bila da se peče na 180 stupnjeva pola sata. S tim da definitivno manja tepsija, ovako za cijelu jednu trećinu, manja tepsija na ovu količinu, ili ja drugi put ću na ovu veliku tepsiju pojačati mjeru sigurno za pola mjere. Eto, sad kad sam ja priznala svoje grijehe, ne pada mi
na pamet da vam kažem da je, da je nešto savršeno, ako nije, meni je stvarno, ali je ukusan, ajme. I stvarno vidim da mi je prekada... Barem ove stvari što je sklonula, ove što su zagorle više. E, okrajce smo sklonili i mi smo u skavu, kad je zvane dokaz, mi smo u skavu pojeli okrajce, znači ako je zagoren dobar, kakav je tek kad se napravi, kako treba. Ajde, jer ti njega posredim. Ništa, malo ću jako full to narezat i samo ćemo neku odjavu snimiti, i eto, i eto. Opet ću ponoviti. Savršeno je ukusna. Nemojte napraviti moje greške, nemojte je katranizirati. I svakako iskušajte recept. Ja ću jednoga dana, čim ponovim ovoga i napravim je, jel ne zapalim je, objavit ću neke ljepše slikice. Sve vas ljubim i ostanite kakvi jeste. Nisi rekla glavnu kasu. Šta? Live za nedjelju. E da. Zagorio je ljudi kolaš, nemojte, nije joj odavno zagorio, ovo je prvi... Ništa. Ako ste za neki live, kad bi mogli sutra? U nedelj, ja, sutra, nedelja je sutra. Ja, je. Pa popodne, u skavicu. Aha. Eto. U nedjelju u 3 popodne, znači nekad samo poslije ručkića, nedjelja 3 popodne, idemo u live i družimo se u skavicu. Ljubim vas sve. Ćao. Ćao.